Dobrodošli na Planet Art. Često se morate udaljiti od Boga. Napet. To je cijet. Intrigantan. Oče, Flynn! Provokativan thriller. Da to nikad nisam saznala. Što ste vidjeli? Nemate nikakvo pravo da kopate po mojoj prošlosti. Slavica Knežević, Robert Kurbaša, Anastasija Jankovska i Nancy Abdelsaki u svjetskom kazališnom hitu. Sumnja. Imam osjećaj da ništa nije u redu. Radi su vašim nepotvrđenim sumnjama. Treba praštati. Da mogu birati sestru James, izabrala bi život u nevinosti. Mama, jel to prođe? Šta? Taj osjećaj. Zrinka Cvitešić, Filip Juričić, Slavica Knežević, Maja Posavec i Filip Križan. Što si napravila? Udarila sam je. Udarila sam je. Da, ravno u lice, ono bum. U jednoj od najgledanijih melodrama desetljeća. Onda tako ljudi kad im je teško u životu, odu na te neke grupe. Priča o obitelji. Pokušavam da stvari idu dalje. O hrabrosti. I onda to nosiš sa sobom. O snazi. Ko ciglu u džepu. I bojim se ući u tu kuću. I svako toliko nekako uspiješ zaboraviti. Zečja rupa. Moja terapija je to da ja neću pričati.
Jeste li ikada bili zaljubljeni? Ti ovo ponašanje radi još odraslim! Osim toga baš da ne mogu podnijeti u blizini, razumiješ me? Jeste li ikada bili u vezi? Ti i ja imamo ono nešto, mi ne možemo to samo tako baciti. Okej, to je neuspjeh, a to je naš neuspjeh. Jeste li ikada donijeli ozbiljnu odluku? Dok na smrt, rastava ili preljub, ne razumije. Ja se, znate, liječim od ihti skizofrenije. To znači da ponekad pomislim da sam Rina. Vidite, ja ne znam tko sam. Učinite me sretno! Gospođo! Ne znam kako se zove. Ja vas molio da me oslovlja na sa ime. Ne znam koliko imam godina. Gospodine Bože! Kako vi stojite sa kvantnim prostorima? Tako što sam. Evo dobro. Moramo znati tko sam. Pa nije važno tko sam. Nego što činim. Nije važno tko smo, već što činimo. We'll be right back.
Thank you.